Draga djeco, Studio Perlice vam predstavlja svoj novi projekt pod nazivom Volim ljeto. Riječ je o zabavnom programu u prirodi za djecu od 4 do 14 godina koji će se održavati u srpnju i kolovozu u Splitu. Snimat će se nove pjesme, bit će prigodnih tekstova i koreografija, a sve će se prikazivati na Perlice TV YouTube programu. Predviđene lokacije za snimanje su splitske plaže na Marjanu, Pačvice, Ovčice i Firule, a termini su ponedjeljak i srijeda predvečer. Ukoliko se želite prijaviti za sudjelovanje, javite se na broj Studija Perlice 097 700 3712. Čekamo vas!